sad nešto potpuno drugačije. Naime, jedno, tri ili četiri godine na ovom klaviru je došao jedan tekst jednog pjesnika Pusti susjednoga brača i taj tekst je bio jako dobar i često sam pokušao ulaziti za Omiš, ali jednostavno kako se nije događao na dobar spoj muzike i teksta. I prošle godine, ono za to završetku Omiškog festivala, da sad je sredimo to riješiti, i evo, točno u ovog doba godine, početku 10. mjeseca, pjesna je završena, poznana na Omiškom festivalu, i početak 12. mjeseca ona je primljena na večernoj svadbi na festivalu. Mi smo to početku godine pročeli raditi. Pjesma koja je zapravo cijelo vrijeme čekala da bude ulazna, zvala se, to je još uvijek se zove, nosi ime Španjolka. Ona je govorila o velikoj bolesti koja je pre točno 100 godina zaustavila cijeli svijet. U tom periodu smo mi tu pjesmu pročitali, pa do ovoga leta dogodila se nova Španjolka. Sve se ponovilo 100 godina kasnije, sve u samom pjesmu smo uspjeli pripremiti, pošli smo na festival i osvojili smo prvu nagradu žirija i nagradu za nagradu interpretaciju. A sada samostalni prelijepi koncert bio.
A još kad su bila na vaša mlada kapa, to je možda bilo i 2010. 11. Smo još nastupali tamo na otvorenoj pozornici, s gospodinom Milanom smo tad surađivali. I u tom periodu su bili dosta mlađi nego danas, dosta tanji u struku, puno manje to bilo svega. Ali bilo je jako razigrano, bilo je veselo i nije sve bilo ni loše bilo ni danas. Neke pjesme koje su danas dosta ozbiljne, da su bile dosta okolo kršavije i nastale da su nadružene. U nekim petulama, kafanicama, kad bi se za svega sjelo zapjevalo s gitarom, neke su pjesme tako nastale, neke su i ostale. Jedna od takih pjesama je Stara serenada, Lako noć, moja crva. Stavamo se ti, ovdje što je sa pravom.
Dalmatinci su sa toj prednji muzikizom ima zapravo zadužili svi još od Marulića i Držića, pa ne znam, Getalić je izmislio teleskop, izmislio padobran, Ruđer Pošković je podijelio, ali tako se još nije ni slutilo kako bi se to moglo zapravo izgledati. Ali vjerojatno najveći iz svih ideja što su Dalmatinci napravili to je Marenda. To što najprve ga to presjeđe između doručka i odjedan David Depardin prazna stoma